Sedmu godinu za redom u Zagrebu se okupilo preko 3000 zaljubljenika u tehnologije na najvećem do sada Bug Feature Show. Prvi puta na novoj lokaciji, u kinu Zagrebačkog studentskog centra, najveći tehnološki show u regiji održao se pod motom The Art of Science, a glavni su govornici sukladno tome bili hrvatski znanstvenici. Robert Kopal, data scientist i problem solver, dekan visokog učilišta Efektus, koji je govorio o multidisciplinarnoj vještini analize podataka i rješavanja problema kroz te vještine. A timovi se stavljaju pojedinaca koji se bave različitim područjima u današnje će vrijeme prije riješiti problem nego tim koji se sastoji samo stručnjaka za analizu podataka. Poznata meteorologinja sa RT televizije, magistrica Dunja Mazoko-Drvar, održala je predavanje koje se bavilo iznimno aktualnom tematikom klimatskih promjena. Upozorila je kako ćemo kao civilizacija vrlo vjerojatno hitno morati promijeniti prehrambene navike, prijeći na obnovljive izvore energije i održiv transport, te tako smanjiti ispuštanje stakleničkih plinova u atmosferu. Na pet održanih panela rasprava govorilo se o digitalnoj umjetnosti, nastupu hrvatskog startupa Iron Bull na najvećoj tehnološkoj prijavi na svijetu, CES-u u Las Vegasu, kao i o tehnologiji u domeni financija. Četvrtu godinu u nizu najkreativniji i najzaslužniji edukator u državi dobili su status učitelja heroja. Na panelu koji se bavio vrlo aktualnom temom 5G tehnologija i budućnošću ispunjom 5G signalom sudjelovale su legende hrvatskog ICT sektora Boris Sakač, Predrag Pale, Ivana Šoljan i Mladen Pejković. A panelom je moderirao član uprave glavni direktor za tehniku i informacijske tehnologije HT-a Boris Drilo. U kinu SC-a su predstavljena i tri najuspješnija startupa s lanjskog natjecanja Idea Knockout, a uz već spomenuti Iron Bull koji je postigao zapažen uspjeh u Las Vegasu, publici su se predstavili Kriki, startup koji se bavi proizvodnjom proteina od kukaca, koji bi mogli biti budućnost prehrane za milijarde ljudi diljem svijeta. A posjetitelji su mogli više doznati i o projektu OrganoBox, čiji je cilj omogućiti lak uzgoj konoplje u kućnom okruženju. Naravno, osim posjetitelja iz Zagreba i okolice, tu smo imali goste i izvan Hrvatske, pa čujmo neka razmišljanja. Ćao, moje ime je Željka i dolazim iz Banja Luke. Po treći put sam ovdje u Zagrebu na ovom Bug Feature Show i obožavam da dođem tu, ali puno zanimljivih informacija i puno novosti. Zadovoljstvo je biti ovdje na Bugu. Došla sam iz Irske kako bi poslušala par predavanja. Nisam očekivala da će budućnost biti toliko crna, ali sad znam nakon predavanja o tome što nose klimatske promjene i šta ćemo sve izgubiti u budućnosti, da se čini da nova valuta plaćanja neće doći iz fintech područja, neće biti kriptovaluta, nego će vjerovatno biti čokolada koji će naime nestati, kako i kave, a tako i Nutelle. Prema tome, ako se na ovom futurističkom šovu pitate šta nam budućnost donosi, donosi nam vrlo crna predviđanja, no nažalost to crno neće biti niti crno od kave, niti crno od čokolade, a šta nam donosi fintech budućnost i tehnologija, to ćemo tek saznati na sljedećim predavanjima. Ta-da!